HRT Radio Pula. Slušate podcast Stetoskop. Došle poštovane slušateljice i slušatelji, evo nas u još jednoj emisiji, ja sam Tatjana Kaštelan i govorimo o zdravlju. Sa mnom je gospođa Alma Zulim, članica mreže žena osoba s invaliditetom, rekli smo krovne organizacije pri SOIH-u, dakle Hrvatski savez, članica izvršnog odbora Hrvatskog saveza gluhih i nagluhih osoba i naravno tajnica udruge gluhih i nagluhih osoba iz Istarske županije. Udruženje, odnosno sjedište je Antikova u Puli, dom hrvatskih branitelja preko puta. Gospođu Zulim, za početak dobro mi došli i drago mi je što ste s nama, Alma. Dobar dan, hvala na pozivu i lijep pozdrav svim slušateljima. Kada je riječ o gluhim i nagluhim osobama, ono što je jako važno, uvijek ste nam pričali kako je od roditelja sve kreće. Dakle, roditelj je taj koji što prije primijeti promjene, odnosno po ponašanju svog djeteta, te neke roditelj najbolje može osjetiti. Dakle, treba obratiti pažnju i treba reagirati, zar ne? Nekoliko savjeta možda da damo našim slušateljima. Pa svakako treba reagirati i ne skrivati. Znači, ta rana intervencija je vrlo bitna. Razvoj mozga ima isto svoju dinamiku i djetetu treba što prije pružiti svu moguću pomoć i najveću moguću pomoć što jedan roditelj može dati. U svakom slučaju, isto tako uvijek govorim, treba dijete pratiti što ono može, ne toliko slušati doktora, nego dati svu podršku djetetu da bi ono bilo što samostalnije u životu. Treba naći način isto kada to dijete pusti da se samo snalazi, jer time ono i jače. Čim ih ti previše zastičuješ, onda se ono ne može snaći kasnije u životu. A kažem, recimo, vezano za zdravstveno, znači, ukoliko je dijete oštećeno sluha, pratiti sve tehnološke mogućnosti koje se pružaju, da li je to sad neko potencira ugradnju pužnice. Ja osobno, ukoliko je osoba može čuti sa slušnim aparatićima, preferiram da se koriste najbolji slušni aparatići, a da je onda krajnja solucija ugradnja pužnice. A ukoliko ne koristi ništa, onda svakako što ranije krenuti sa znakovnim jezikom, da se to dijete što prije uključi u zajednicu. Tehnološke mogućnosti su danas jako napredovale. Tu je i ta umjetna inteligencija, korištenje kompjutera. U kom smjeru sve to ide? Pa vezano za osobe, kažem, koje imaju ostatka sluha, postoje kao prvo razne varijante slušnih aparata i treba jako paziti, naravno da su oni jako skupi, oni koji su najviše sofisticirani, ali za ljude koji tek kreću u svijet čujućih, znači govorimo o najranijoj dobi djeteta, treba pratiti i po mogućnosti kupiti im najbolje što se može, a da je njima primjereno, ne nešto najjeftinije, onda ono neće to koristiti, neće im biti razumljivo, dobro i tako dalje, dok osobe koje ogluše kasnije, oni mogu i koristiti i recimo jeftinije aparate, jer im treba vrlo malo da prepoznaju neku riječ i tako dalje. Tu su sad svako ima osobne neke preferencije, ali koriste se recimo razne mogućnosti preko aplikacija. Imate znači aplikaciju za automatsku transkripciju, znači možete čitati simultano ako vam neko priča preko toga. Sad opet to govorim o mlađim ljudima koji su naučeni čitati i tako dalje. Dok ova starija generacija koja koristuje znakovni jezik, vrlo malo mogu koristiti tehnologiju, ali ovi mladi mogu i tu se sad radi stvarno na puno stvari. Postoje razni mikrofoni koji može, recimo osoba koja slabije čuje koristi aparatić, onda može čuti ako neko predaje, ako neka postoje recimo
razna pomagala vezano za razne sastanke, komunikacije i veze sa tim aparatima i preko Bluetootha, bezično i tako. Postoji ta, recimo, isto neka tehnologija koja će se vjerojatno razvijati pomoću raznih tih sličića, kao što su osobe koje tek počinu razgovarati, tako i osobe oštećena sluha koje ne znaju čitati, da im će, recimo, kod liječnika i bilo gdje, pokažu sličiće da oni mogu reći što ih boli ovo ono. Međutim, opet treba educirati malo i tu doktore i te svi koji su pružaju zdravstvenu skrb, da imaju malo strpljenja i da se prema osobama oštećeno sluha znaju kako komunicirati, da se okrenu prema njima, da im malo polakše pričaju, da im čitljivo napišu i tako dalje, ako ne dođu sa sa komunikacijskim posrednikom. Yes. I ono što je najbitnije naglasiti je da se nikad ne obraćati komunikacijskom posredniku, nego osobi s invaliditetom. Njemu se obraćati, komunikacijski posrednik je ovdje samo da prenosi informacije, a ljudi većinom se obraćaju komunikacijskom posredniku, a zapostavljaju osobu s invaliditetom, tako da to treba naglasiti. Naravno, to je jako važno. To moramo naučiti, odnosno osvijestiti svi. Točno. Osvijestiti. To je i neki način stvari kulture, jednostavno obraćaš se osobi, a asistent je tu kao pod navodnicima prevoditelj, naravno. Da, znači asistent je tu kao potpora, a da, vi komunicirate naravno s osobom oštećena sluha, a ne sa komunikacijskim posrednikom, a u biti je obratno. Međutim, evo, treba puno raditi, ali ima dobrih pomaka i ja sam ponosna na to. Stvarno mogu reći u lokalnoj zajednici i u komunikaciji s ostalim udrugama, ova udruga je ovo zadnje vrijeme napravila napredak. Uh-huh. Odlično. Alma, koliko je osoba s oštećenim sluhom u našoj županiji? Ima li brojka? Ima ih nekoliko stotina, međutim ja prema podacima našoj udruzi ih ima nekoliko, ono, oko stotinak. Međutim, sigurno ima još i više. Mm-hmm. Govorim o osobama koje su kao gluhe osobe, ali osobe oštećena sluha sigurno ima više. Ali jednostavno se oni ili ne identiraju, ili se još uvijek libe to priznat sami sebi i ostalima, ali evo, pozivam stvarno sve da pokušaju, ili ako bilo ko ima problema, da si ne moraju se javiti u udrugu, mogu i sami podnijeti dokumentaciju uz zahtjev za utvrđivanje tjelesnog oštećenja u mirovinsko, da ide na vještačenje i sukladno tome može ostvarivati prava prema zakonu. Postoje projekti na kojima se radi i planovi koji su poprilično veliki, spomenuli ste mi povjerenstvo. Pa da, evo, bila je sad jedna intencija i pohvaljujem grad Pulu da su prihvatili inicijativu Zelene Istre i nas nekoliko ostalih udruga koji smo sudjelovali u njihovim projektima, između ostalog je i moja udruga i ja sam u tome. Bili smo primljeni kod gradonačelnika Filipa Zoričića i njegovih suradnika i dobili smo zeleno svjetlo da ide se u osnivanje tog povjerenstva i sad treba raditi na tome, znači vidjeti na koji način su radili ostali, utvrditi kriterije za članove tog povjerenstva, pravilnike za rad i tako. Imam informaciju da je i na nivou županije neka intencija da se isto tako osnuje povjerenstvo za osobe s invaliditetom i mislim da je to vrlo pohvalno. Što smo kvalitetni u takvim odnosima, u tim odnosima prema ranjivim skupinama, to nam je društvo razvijenije. Je, točno. Tako, da, tako vrijedi. Bogatije, apsolutno. Alma, koji su još problemi koje bismo mogli ovako istaknuti i naglasiti, nešto što bismo trebali osvijestiti ili poručiti građanima? Pa vezano za ovu moju grupaciju osoba oštećena sluha, problemi su još uvijek u prihvaćanju takvih osoba
u komunikaciji. Znači, još uvijek ima problema u komunikaciji kad te osobe dođu, recimo, kod liječnika, na šalter, u svakodnevnoj komunikaciji. Osobe oštećena sluha imaju posebnu potrebu da ih se na neki način drugačije komunicira s njima, sporije, da ih se gleda u lice, da im se ne viče sa strane. I mislim da je ta komunikacija još uvijek veliki problem. Još uvijek ljudi ne znaju kako komunicirati s osobama oštećena sluha. Moram pohvaliti medicinsku školu koja je u sklopu svojih aktivnosti i svojih kurikuluma. Imaju isto tako jedan predmet vezano za komunikaciju i onda dođu kod nas u udrugu i mi im održimo jedno kratko predavanje kako se obhoditi sa osobama oštećena sluha. Isto tako, provodeći projekte, imamo razne aktivnosti u školama među djecom, tako da od ranije dobi oni znaju i prepoznati taj invaliditet i kako pristupiti osobama oštećena sluha. To vrijedi za sve nas. Dakle, svatko od nas nađe se u situaciji da se susretne s osobom oštećena sluha. Pa kako je pristupiti? Naveli ste nekoliko važnih savjeta, primjerice kod liječnika, dakle, obraćati se osobi. Postoji li još možda nešto što bi ovako po defaultu, što se kaže, u osnovi trebali znati? Pa evo, u svakom slučaju, opet kažem, kod liječnika, treba paziti da osoba oštećena sluha neće čuti kad vi prozovete osobu prezimenom, recimo, i on će čekati cijelo vrijeme dok vi prođu i neće biti primljen možda na pregled. To sam imala par tih slučajeva. Bila je situacija kada sam isto tako bila svjedok i došla mi se članica žaliti da nije mogla komunicirati video pozivom sa kćerkom kad je bila sama kod liječnika, jer nam komunikacijski posrednik nije bio slobodan da ide sa njom. To je nedopustivo. Znači, to su stvari koje su jako bitne za zdravlje. Isto tako, bitno je bilo gdje. Zamislite, vi recimo nađete se na ulici, osoba prelazi cestu, a ne čuje da dolazi hitna pomoć. Znači, morate je maknuti sa ceste da brzo prođe, tako dalje. Osoba koja ne čuje je u svakodnevnoj opasnosti. Isto i u prometu i u svakodnevnim aktivnostima. Tako da, kad se nađemo u situaciji isto da vidimo da neko ne reagira, moramo pomoći toj osobi da se makne sa ceste. Možda je ne čuje motor ili ne znam šta. Tako da, ljudi ne osvijeste, misle da je to ovako, ali to je veliki problem. A s druge strane, te su osobe, opet govorim o starim ljudima, potpuno isključene od svakodnevnog života. Zamislite da vi se ne možete opustiti slušajući muziku, ne možete čitati knjigu, ne možete, znači, gledati televiziju, filmove, ne razumijete o čemu se radi. Oni su onda fokusirane na sebe u nekom svom zatvorenom svijetu i onda je tu veliki problem i da se oni poslije otvore društvu, tako da moramo raditi, ja s njima radim na način da se i oni imaju više povjerenja prema društvu, da se otvore, isto tako zajednica prema njima. Komunikacija je uvijek obostrana. Točno, točno. Alma, što još trebamo istaknuti? Dakle, novi zakoni su tu hrabro i jako smo ušli u novu godinu s dobrim vijestima. Ipak su dobri temelji, kažete, postavljeni. Zadovoljni ste u načelu? Pa u načelu smo zadovoljni sa donesenim zakonima. Vidjet ćemo sada kako će provesti se kroz ovu godinu. Vjerojatno će biti nekih dorada i tako dalje, ništa to nije zapisano u kamenu, sve se može mijenjati, ali u osnovi je dobro sve to postavljeno, sad ćemo vidjeti što će praksa donijeti. Samo želim napomenuti da svi ovi koji su u registru osoba s invaliditetom ili misle da jesu, da se provjere i da budu mirni s obzirom ako jesu u registru sa osobama u registru osoba s invaliditetom, da će automatski, znači, dobiti rješenje o inkluzivnom dodatku ako već prime neke pomoći. Isto tako, dobiti će na kućnu adresu iskaznice, nacionalne iskaznice za osobe s invaliditetom i europske, to će biti na istoj kartici, samo na obostranu.
i karticu, parkirališnu kartu, to smo zaboravili spomenuti prije, ko koristi kartu, bitno je reći da ako im nije istekla krajem ove godine ili nekim prvim mjesecima ove godine im stiče, da im ona vrijedi do 15. maja 2024. Do tada bi svi na kućne adrese morali dobiti znači parkirališnu kartu novu ako koriste i sada, i dobiti će ove kartice koje će im koristiti i u nacionalnom za sva prava koje imaju, a i u Europi, isto tako sukladno pravima u toj zemlji koju imaju osobe s invaliditetom. To je jako važna informacija. Alma, hvala vam najljepša. Jesmo li još nešto zaboravili reći? A uvijek će se biti nekih novih stvari, jasne, ali evo, ja mislim da smo najbitnije rekli, pa ono, to bi bilo to. Hvala vam najljepša na gostovanju. Naravno da ćemo još pričati o ovim stvarima, jer nam je to i zadaća i želimo. Želim vam puno uspjeha i dalje i naravno vidimo se i slušamo se vrlo skoro. Hvala na pozivu još jedan put. Lijep pozdrav svima. Lijep pozdrav. Stetoskop.